Zdravi i veseli bili. Moje ime je Miro Katušić, ja sam glavni šef gastroljubarnica Brač. Pošto vam se svidjela naša prva epizoda sa receptima, odlučili smo i dalje kuhati sa vama. I za ovu prigodu, kako je sada vrijeme i stađun od glavonožaca, odlučili smo napraviti jedno jelo sa lignjama, a to je orzoto sa lignjama i kozicama. Za ovo jelo nam je potrebno lignje, meso kozica iz naše domaće proizvodnje, koje imate u našim ribarnicama kupiti u pakiranjima od 250 i 500 grama. Naša domaća šaša pasterizirana, koju također možete kupiti u svim našim maloprodajama. Orzo, kapula, mrkva, češnjak, lovor, bijelo vino, maslinovo ulje, prošek, sol, papar, maslac i tvrdi ovčji sir. Za sami početak, prvo je potrebno očistiti lignje. Nakon što smo očistili lignje, izrezat ćemo ih na kolutiće, te potom ćemo pripremiti sve povrće koje nam je potrebno za ovo jelo. Prvo ćemo naseckat kapulu, potom poriluk i na koncu češnjak. Naseckanu kapulu i poriluk ćemo staviti grijati u teću sa maslinovim uljem i u isto vrijeme ćemo staviti grijati temeljce od kozica i temeljac od ribe. Kada su se kapula i poriluk malo prodistali, dodamo malo ribane mrkve. Nakon što je povrće povenulo, dodajemo češnjak, a nakon toga i lignje. Nakon 10 minuta, nakon što je sok od liganja ispario, dodajemo našu domaću šašu, potom vino i prošek. Nakon što je alkohol iz vina i prošeka isklapio, došlo je vrijeme za orzo. Moram napomenuti da mi ovdje imamo namočeni orzo. Orzo smo močili nekoliko sati jer toliko je potrebno da se on dovoljno nabubri. Sad ćemo dodati orzo i smanjit ćemo vatru. Zatim dodajemo sol, papar, i nekoliko lovorovih listova. Podlijevamo sa vrelim temeljcem, ribljim. Nakon ribljeg temeljca podlijevamo također sa temeljcem u kozice. Evo, nakon sat i pol vremena orzo je pri kraju. Sad ćemo naseckati peršin, zatim ćemo dodati meso kozica, maslac i završit ćemo jelo. Prije nego što dodamo kozice, peršin i maslac, ugasit ćemo plin. Sad ćemo na kraju dodati još kap maslinovog ulja, da osjetimo njegovu svježinu na kraju. Evo, naše jelo je gotovo i sada ga serviramo uz malo tvrdog ovčjega sira. Evo, za ove hladne zimske dane, jedan lipi orzoto liganja i kozica. Želim vam dobar tek u ime gastroribarnica Brač i vidimo se uskoro.